Ostavite se jučerašnjeg dana. Jučerašnjeg dana više nema, ljudi moji. Aj zovite ga. Aj kupite ga. Nema. A zašto se onda stalno maštom vraćamo u nešto jučer, prekjuče i do prvog dana braka kad smo se oženili? Uvijek nešto kocamo. A tako i djece. A nemojte. Dobili smo sve što smo dobili. Pogledajte oči naprijed, uši više naprijed, usta naprijed, nos naprijed, ruke naprijed da možemo zagrliti, noge naprijed da možemo hodati, divota. A mi sve obrnuto. Gledamo unazad, hodamo unazad, sve nešto. Dajte maštu u pozitivu, u dobro, u lijepo, radujte se. Recite jedan drugome šta je bilo dobro. Dobro stvara, loše ne. Često znaju, jel? Često se zna u braku reći, pa kaže joj kad je zagori, kad je pokiplo mlijeko, onda ću joj reći, šta ću joj reći svaki dan kad je dobro? Dobro je dobro. Pogledajte ovo čudo. Pa dobro i pohvali to dobro. Svaki dan svatko od vas ima potrebu i biti voljen, i biti uvažen, vrednovan, pohvaljen. Pripadati nekome. Slobodno iznijete šta osjećam, mislim i želim. To je moja istina. A onda ti meni reci svoju istinu, šta ti osjećaš, misliš i želiš. Pogledajte koliko toga. Toliko toga imamo. Znači, taj psihički dio, a osjećaj. Imamo i negativne, imamo pozitivne osjećaje. Govorite o osjećajima. Pitajte, vi žene, ne čekajte da muž vidi na tebi da ti je nešto. On ne vidi. On nema taj čip, jer on je 20% osjećaj, ti se 80%. Šta on zna, šta se sad u tvojoj glavi duši događa? Reci mu, mužu, stani malo, ajmo sjesti 5 minuta. Imam ti potrebu reći kako se osjećam. Pa ako žena kaže kako se osjeća teško ili loše, ma ne okrivljuje ona tebe radi toga. Tu je nama problem. Kad god netko ide iznijeti neku svoju muku, drugi odmah kaže, pa nisam ti ja kriv, vidiš da sve imaš, to ko zna šta se tebe događa. Ostate krivce. Nema krivnje. Isus je došao, ako već niko od vas vjeruje. On je odnio svu našu krivnju na križ. Nema je. Maknite iz svojih života. Čujte kako se netko od vas osjeća. Pa pita jedan drugoga, mogu li ti pomoć? Kako ću ti pomoć? Reci mi. Pogledajte kako to ide. Volja, ajme volja, pa volim te danas, je volim, baš te volim. Bože moj, šta mogu danas učiniti ja za moga bračnog druga? Promislite ujutro kad se dignete, šta ja danas mogu napraviti? Ostavi juče, nema ga. A kod sutra ćemo se probuditi, noćas ne znam. Znači, šta mogu? Lijepo, dobro, divno. I radite dobre izbore. Dobre izbore, izbor, izbor. Imamo mogućnost izbora. Strašno se ljudi tuže da je život grozan, da je život poprimio grozne razmjere, da. A šta je život? Ko je život? Ti živiš svoj, ja svoj, svatko živi svoj život i ja u svom životu radim izbore. Vidite, hoću li se ja ljutiti za nešto ili neću, to je moj izbor. Ako mi to čini loše, neću se ljutiti. Ako mogu popraviti, probat ćemo popraviti. Vidite, zašto vam ovo sad sve govori prije djece? Ono što vas dvoje izdišete, svaki dan, vaša djeca udišu. Evo, mi svi udišemo sad ovdje zrak u ovoj prostoriji. Ako je dobar, hvala Bogu, ako je otrovan, ajme nama, jel? E, znači, ne udišemo zrak sad iz neke druge kuće. Ovaj ovdje, tako i vaša djeca. Sve ono što vas dvoje izdišete, lijepo, dobro, krasno, emotivno, pametno, dobro, zdravo, normalno, napravili ste dobar izbor, to vide vaša djeca i to oni udišu. Oni udišu vaš osmijeh, oni udišu vaš pogled, oni vas prate čim dođete s posla kući, jeste zagrlili jedan drugog, jeste poljubili ili ste najprije pomilovali psa u kući. Pa je kućni ljubimac postao ne znam šta danas, a muž i žena, ili prvo dijete, ili ne znam šta, ili jedno da, drugo ne. Vas dvoje, prvo jedan drugoga, onda u svoj zagrljaj stavite svoju djecu. Biće vremena i za kućne ljubimce. Ali zato vam govorim, vi morate biti ti, imaš tjelesni dio,
imaš psihički dio, divni ste, imaš duhovni dio. Pazi, sve to ima sad i tvoj pubertetlija. Ali preko tebe, preko vas dvoje, on to mora osjetiti da ima. Duhovne vrijednosti koje zapravo čovjeka čine čovjekom. Savjest, moralnost, ljubav. Vidite gdje je ljubav? Nije ni u punom želucu, ni u pametnoj glavi, nije u pet diploma, ne bojte se. Ljubav, vjera i povjerenje, dostojanstvo, pravda, opraštanje, sloboda, mir, divota. Jel da je? Ono baš kad to čovjek kaže, pa je, je, imam ja to. Ja mislim da ste vi svi sad osjetili da ti to imaš. Ali toga treba biti svjestan. Ja samo čega sam svjesna mogu upotrijebiti, s tim se mogu koristiti. Za ono čega ja nisam svjesna, ja to niti ne upotrebljavam, niti vrednujem. Pogledajte kako ljudi danas žive. Šta im je vrijednost? Ja ne znam, ali ja znam šta je moje. I zato večeras stojim pred vama. Znam šta me naučila nauka i znam šta me je to naučio i onaj odozgor, a i nauka se ne protivi tome. Kaže, da, duhovne vrijednosti. To čovjeka čini čovjekom. Moja mačka kuće ima isto tijelo, ima psihu, ona zna kad ja dođem, prepozna auto, ali nema duha i duhovnih vrijednosti i zato je ona životinja, a ja sam čovjek. Vaša djeca to moraju kod vas uočiti, osjetiti, vidjeti. Vi to trebate njima znati reći šta oni imaju. Trebate znati reći, evo, šta je vrijeme puberteta? Vrijeme puberteta je vrijeme sazivanja tjelesnog dijela vaše djece. Utjecaj hormona vamo muški, vamo ženski. Formira se žensko tijelo, vanjske obline, do prve menstruacije. Kod muškarca, aha, isto, vanjski dio, nešto malo i unutrašnji, pa prva noćna polucija. Aj, ne čuda, nema kemije, nema fizike više, sad je samo sve to kod pubertetlije. Je li tijelo, dodiri, ne znam, možda masturbacija, bilo šta. Sad su se oni tu tek izgubili u svemu tome. A trebali su zapravo to sve čuti znat od vas. Ili još što je najgore danas, ovako meni roditelji kažu, a ja ću umrijeti to govoriti. Da, naša djeca imaju puno mogućnosti o svemu čuti, vidjeti i saznati, prije nego mi njima i kažemo, mi njima to ne trebamo ni govoriti. Nažalost, imaju mogućnost. I nažalost, često puta naopaku mogućnost. I krenu loše. A vi ste pozvani svojoj curici reći i za prvu menstruaciju i što to znači. I ako treba i to tu joj napraviti, jer ona ulazi u svijet odraslih, ona postaje djevojka, ona se ne treba toga srati, ajde, sad ću ja to svaki mjesec. Hvala dragom Bogu, odrastaš, ajme divote, pa znati reći njoj što se s tim događa, kad se treba sve to skupa moći upotrijebiti, zašto, kad, što je spolnost, što je seksualnost, šta muškarci imaju, zašto on tako, zašto ona ovako, vi očevi, kad ste svojem sinu rekli šta će mu se dogoditi, kako svome sinu govorite, kako će srsti svoje curice u razred, kako će ih cijeniti poštivati, kako će poštivati uopće ženu na ulici, kako će poštivati trudnicu ženu, kako će poštivati, o čemu se danas govori, gdje je ta riječ, nema nigdje. Poštovanje, savjest, moralnost, to kao da ne postoji. To mi svi očekujemo da se to nešto dogodi. Kako? Dano nam je, darovano nam. Imaš kao otac i kao mati i tvoj je zadatak o tome progovoriti svome pubertetli, usmjeriti ga. Znati mu reći šta je moralno, šta nije. Znati mu reći da se voli, da prvo sebe voli, da se cijeni, da se poštuje. Osoba koja sebe cijeni, voli i poštuje i vrijedna je, neće posegnuti za alkoholom, neće za drogom, neće u kocku, neće u kradionicu. A vidite, baš je to vrijeme puberteta, vrijeme, oni jer nemaju pravih vrijednosti, jer se o njima najčešće šuti, a ovo im je sve tako nedostupno, doslovno im se nudi, nudi im se u vlastitom krevetu preko interneta i svega skupa, kamo kad izađu iz kuće. Pogledajte koja je sad to odgovornost.
Razgovarajte s vašim djetetom. Pitajte ga kako se osjeća. Kad ste zadnji put pitali jedan drugom kako se osjeća, a kad ste zadnji put pitali svoga pubertetlju kako se osjeća. Bez obzira što vam diže tlak i što je ne znam šta po srijedi, i još će toga biti, ali sinko, kako se? Trebam li te? Ako se dosad nasilje, ali kako oni sada kažu pubertetu, nikog ne treba, ne bojte se. Ne znamo im priči na pravi način. Prilazimo im kad su i druga djeca prisutna. Svatko želi biti malo sam. Nastojte naći jedan moment kad možete svaki dan, bar 10-15 minuta, biti sa svojim djetetom koje vam odrasta. Pitati kako je. Ne samo šta je u školi.